S obzirom na sve ono što nas je zadesilo praktično u drugoj polovini maja mjeseca i na stanje prirodne nesreće kao i na ugrožena područja kako strane poplava, tako generalno ugrožena područja od klizišta i ostalih elementarnih nepogoda. Uslijed svega toga Federalno ministarstvo obrazovanja i nauke je odlučilo da pokrene inicijativu prema nadležnim kantonalnim ministarstvima kao i rektorima javnih univerziteta prije svega, a inicijativa se odnosi na odgodu, odnosno prolongiranje kako ispitnih rokova, tako i upisnih rokova za studente, odnosno svršene diplomce koji dolaze sa poplavljenih i ugroženih područja. Imajući u vidu da se uglavnom radi o tri kantona koja su izrazito pogođena bila svim ovim nevoljama. Prije svega radi se o Posavskom, Zenčko-Dobojskom i Tuzlanskom kantonu. Imajući u vidu da veliki broj studenata upravo sta tri kantona studira van svoga kantona i veliki dio njih i na univerzitetu u Sarajevu kao i drugim univerzitetima. Ta inicijativa je upućena i ja sam već imao preliminarne razgovore sa ministrima gdje su oni načelno podržali tu inicijativu. Ja vjerujem da će biti dovoljno dobre volje da se ova inicijativa sprovede u djelo. Objektivno, djeca, odnosno studenti koja dolaze iz ovih poplavljenih područja i ugroženih područja nisu niti mogu biti u ravnopravnom položaju sa ostalim studentima jer niti su imali vremena niti mogućnosti da uslijed svega onoga što ih je zadesilo da se još pripremaju i za ispite i upisne rokove i zbog toga mislimo da je ova inicijativa opravdana i da će naći, da tako kažem, na pozitivna rješenja od strane kantona.